Da, živimo u super doba, živimo u Hrvatskoj u 2025. godini, neke stvari su se promijenile, imamo novog predsjednika, Milanović je pobjedio. Vi ste primijetili da od kad je Milanović pobjedio, Primorac se nije pojavio na danjem svjetlu, što je normalno za vampire. Ali baš mi je super, Milanović je pobjedio i ona cijela ekipa iz HDZ-a ga je prozivala, pogotovo onaj ministar obrane Anušić, kao lik je kreten, lik se previše vozi helikopterom, a Milanović mu kaže, ne čujem te, na helikopteru sam. Imali smo ministra poljoprivrede koji je pucao, jeste vidjeli to? Vrh! Jel taj da smo svi otvorili vijesti, bili smo kao, ti mater, depra, Hvala Bogu da nekom u životu ide lošije, nek meni! Da vidi šta je napravio, lik je fakat pucao, jel tako? Jel tako da je svima prva reakcija bila kao, njemu nije dobro. Kad ga vidiš kao? To mi je bilo super. Bilo mi super kad je počeo pucat. To mi je bilo jebano. Svi koji smo jedanput spalili metak iz pištolja su bili, to nisu skoro sam rekao čvarci jebano. To fakat nisu bili čvarci. To mi je bilo super. Ali kad sam to vidio, zaključio sam da Hrvatskoj fakat treba vojni rok. Fakat. Jer ljudi trebamo biti spremni na oružje. Pod jedan, lik je bio ministar poljoprivrede iz Domovinskog pokreta, lik je izvadio ganki, drži gun, fuck. Jel me jebeš? Znači, lik puca, a ne smijete ovakvi gun držati dok pucate, jer postoji šansa da vam čahura ili udari u lice koja je vruća, ili da vam padne na sic od novog Passata kojeg ste kupili. Super je ova energija, ne osjećate ovu energiju, tak se ekipa osjeća u Saboru, otprilike. Znači, nekima je brutalno smiješno, vi ste Radnička fronta, vidi. Imaš tu HDZ kojem ništa nije smiješno. I onda imaš oporbu koja tu bide od smijeha cijelo vrijeme, ali kao neće ništa reći.